Dobrodošli na kanal Kvantnium, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Kako bismo što lakše ostvarili veliki evolucijski skok čovječanstva, vrijedi poslušati preporuke i duhovni stav neoplatonista staroga vijeka. Plotinovo učenje najbolji je gnostički sustav koji je ljudska vrsta utemeljila u svojoj pisanoj istoriji, intelektualno i činjenično. Same naslove pojedinih Plotinovih rasprava u Eneadama moguće je čitati kao osnovni katalog svake gnoze. Obuhvaćaju sva zamisliva ezoterična i eshatološka pitanja koja su do danas u potpunosti sačuvala svoju vrijednost i glavno su žarište pozornosti ne samo u filozofiji nego i u svim religijama. Nijedan mislilac ni škola još nisu riješili briljantno ni uzvišeno kao neoplatonist Plotin. Plotinov je jezik do današnjeg dana nenadmašen, u pogledu jezgrovitosti i jasnoće, a potrebno ga je čitati samo u izvornom obliku. Svaki sekundarni prikaz je razređivanje i izobličavanje neoplatonizma. Tu sklonost Plotinu ilustrirat ću navodeći u potpunosti njegovu drugu raspravu o biti duše. Ne poznajem ni jedan drugi gnostički, filozofski ili ezoterijski tekst koji se iole približava toliko jezgrovitosti, jasnoći jezika i apsolutnoj tačnosti gnostičkog sadržaja tog eseja. Citiram. U intelektualnom svemiru prebiva autentična bit s intelektualnim načelom, božanskim umom kao najuzvišenijem sadržajem, ali ujedno sadrži duše, jer je svaka duša u ovom nižem području odatle potekla. To je svijet neutjelovljenih duhova, dok našem svijetu pripadaju oni koji su ušli u tijelo i podvrgli se tjelesnoj podjeli. Ondje je intelektualno načelo, sažeto sve, ništa od njega nije istaknuto ni odjeljeno. I u tom svemiru jedinstva sve su duše također sažete, bez prostornog razlikovanja. Ali postoji razlika, intelektualno načelo je vječno, nesklono razlikovanju i dijeljenju. Duša ondje bez razlikovanja i dijeljenja ima i prirodu pogodnu za diobeno postojanje. Njezina podjela je odcjepljenje, ulazak u tijelo. S obzirom na to odcjepljivanje i susljedno dijeljenje, osnovano možemo govoriti o njoj kao o čestičnoj stvari. Ali ako je tako, kako je i dalje možemo opisivati kao nedjeljivu? Stoga se ne odcjepljuje cijela duša, dio nje zadržava svoj temelj, ono u čemu uzmiče od zasebnog postojanja. Stoga taj entitet opisan kao sastavljen od nepodijeljene duše i duše podijeljene na tijela, sadrži dušu koja je istodobno iznad i ispod povezana sa vrhovnom, ali ipak seže dolje u svoje područje, poput radijusa iz središta. Stoga, ulazeći u ovo područje, i dalje posjeduje viziju, vrlinom svojstvenu višoj fazi, čiju cjelovitu prirodu nepromjenljivo odražava. Čak ni ovdje nije isključivo čestična duša, i dalje je neodjeljiva. Ono što u njoj poznaje odcjepljenje, odjeljuje se bez odjeljivosti. Nepodijeljena se daje cijelom tijelu. Cjelina cjelini, podijeljena je kao učinkovita u svakom dijelu. Kraj citata. Malo je tekst težak, ali se nadam da ste razumjeli, a ako niste, poslušajte ga ponovo, pa se potrudite da shvatite šta je Plotin htio da kaže. Duh je najbolji u svijetovima duše. Stoga Plotin kaže da postoji samo duh kao organizirana energija u širem smislu. Duše su fragmenti duha koji posjeduje i emocionalne energije na frekvenciji nižoj od frekvencije duha.
One ne samo što grade mentalnu strukturu inkarnirane osobnosti, nego i strukturu duše. Zbog toga Plotin vrlo pomljivo razlikuje duh i duše. Duh se shvaća kao obuhvatni entitet i semantički se izjednačuje sa logosom. Duh se očituje kao logos, kao univerzalni zakon. Iako Plotin nije poznavao pojam energije, ipak je shvaćao duh u najširem smislu kao organiziranu energiju. Nesumičnost ili slučajnost, taj pogrešni uzvišeni koncept savremene nauke koji se očitavao u smiješnim naukama kao što su statistika i teorija vjerojatnosti, Plotinu je bio nezamisliv. Duše su jedinice energije koje imaju duhovnu i emocionalnu energiju. Plotin u drugim esejima opisuje kako duša silazi u materiju, te kako psihom dominiraju iznimno polarizirajuće emocionalne energije niske frekvencije. Hvala vam na gledanju i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav!